Dragi gledatelji, slijedi nevjerojatna reportaža. U četvrtak 2. prosinca u Zagrebu se održao press event na kojem je bio predstavljen program pomoću kojeg će jedan naš sugrađanin koji je uplatio nevjerojatno Generali autokasko osiguranje imati priliku osvojiti nevjerojatnu nagradu. Odletjeti ni manje ni više nego do svemira. 2010. godina ostaće upamćena između ostalog i po nevjerojatnoj nagradnoj igri. Čuda se događaju, Generali osiguranja i American Expressa. Ova nagradna igra za one koji ugovore Generali autokasko osiguranje bitno se razlikuje od svih ostalih. Naime, sretni dobitnik putuje do svemira i to u aranžmanu vrhunske američke agencije Incredible Adventures i Rocket Ship Toursa. Jedan dobitnik glavne nagrade sješe u revolucionarnu suborbitalnu letjelicu Lynx Mark 1 i poletjeti na nevjerojatnih 338.000 stopa, što je 103 km visine. Ovaj nevjerojatan projekt predstavio je gospodin Greg Claxton iz američke tvrtke Incredible Adventures, koji, kako kaže, je jako sretan što je dobio poziv iz Hrvatske za sudjelovanjem u ovom nevjerojatnom projektu. Very glad to receive the invitation, and I want to come back already. Not enough time to understand and enjoy the country itself, but Generali's been very gracious to me and bringing me over here to experience and understand exactly what they're doing for the winner, the 23rd flight. Hopefully it will be the first Croatian to near space. Sigurno se svi pitate, to znam jer se ja pitam, kako je uopće došlo do ovakvog nevjerojatnog projekta. Pa odgovore ćemo doznati u sljedećem prilogu. Poslušajmo gospodina Mikela Čirijeka, predsjednika uprave Generali osiguranja. Mi smo htjeli ponuditi jednu nevjerojatnu proizvodu i onda od toga smo rekli mora biti i nevjerojatna nagrada. I od toga smo počeli istražiti i smo primijetili da nikad jedan Hrvat je bio u svemiru. A zašto ne onda to omogućiti, sponzorirati? Evo, nagrada onda Put u svemir je bila upravo da radi toga. Impresivno, zar ne? Čak nevjerojatno. Nagradna igra traje do 31. prosinca i vi se možete uključiti, kako se to stručno kaže, imate velike šanse ući u program. Postanite korisnik nevjerojatnog Generali autokasko osiguranja već danas. Ja sigurno hoću. Više informacija doznate na broju telefona 01 4600 400 i na www.generali.hr. Nevjerojatno. Želim vam ugodan dan.